Dobro večer svim gledateljima, gledateljicama, slušateljima i slušateljicama. Moje ime je Miljenko Hajdarović. Ovaj put sam u ulozi ponosnog urednika časopisa Poučavanje povijesti i još sam ponosniji što mogu reći da evo pred nama je predstavljanje trećeg broja časopisa. Na ovom istom mjestu sa malo drugačijom publikom smo bili prije točno godinu dana kad smo izdavali prvi broj. Ovo što vidite na ekranu je naslovnica. Naslovnica je prigodna jer imamo ovo proljeće dosta dominaciju vijesti u umjetnoj inteligenciji, a i samu naslovnicu je izradila umjetna inteligencija, doduše sve ovo osim ovih slova. A ova naslovnica je nastala tako da sam u programu za umjetnu inteligenciju koji se zove Midjourney upisao naredbu neka mi nacrta učionicu budućnosti. I ovo je znači umjetna inteligencija nacrtala kao učionicu budućnosti s time da vidite i nekakvu posebnu pomoć ovoga učionici. Sad ne znam da li je to za ove slabe čitače pomoć ili je to ovoga možda učiteljica ili učitelj, nećemo ulaziti u to. Ovaj QR kod i dole ovaj link, vjerujem da je već dio vas iskušao, znači vodi vas direktno na preuzimanje časopisa. Što ćemo danas raditi? Pa pošto imamo treći broj, čisto da napravimo ovaj uvodni korak, zašto časopis Poučavanje povijesti? Dakle, to je ideja koja postoji puno više nego tri broja, već postoji nekoliko godina. I drago mi je da sam uspio okupiti prošlu godinu nekoliko zainteresiranih, a taj broj nekoliko zainteresiranih sve više i više raste. Što je glavni cilj, što je glavna ideja iza ovog časopisa? Napraviti publikaciju koja će na redovitoj bazi učiteljicama, učiteljima, nastavnicima dati priliku da podijele svoje iskustvo, da diskutiraju o aktualnostima u našoj struci, da daju i dobre i loše prijedloge, da daju na uvid i ono što oni rade u razredu, da komentiraju ono što drugi rade. I znači, nekakva cjelokupna ideja je da težimo ka našem usavršavanju i prema osnaživanju struke. Ne mogu reći da je sad ta ideja nešto najnovije, da je nema u svijetu. Ono na što sam se ja ugledao je engleski časopis koji se zove isto, samo naravno na engleskome, Teaching History, znači jedno mjesto gdje engleski učitelji povijesti već puno, puno duže i doduše oni imaju i više para pa onda izdaju i u tiskanom obliku, ali oni znači izdaju taj časopis Teaching History, znači to je časopis koji je negdje na pola puta između nekakvih svakodnevnih novina prema znanstvenom časopisu, znači tu negdje gdje smo i mi, strukovni časopis. I isto Englezi pišu o tome koje inovacije su im u nastavi, što je sa raznim reformama, problema koje imaju i moram vam reći da su Englezi prilično, prilično direktni i otvoreno pričaju o izazovima i o problemima i otvoreno kritiziraju i sebe i druge, tako da je to samo za poželjeti, jer kroz takve diskusije zapravo možemo i napredovati. Kada sam rekao da smo se na ovom istom mjestu našli prije godinu dana, imao sam nekakav strah prije godinu dana, odnosno imao sam stotinu upitnika iznad svoje glave kako će se časopis primiti, odnosno hoće li pustiti korijenje. Pa ako pogledam samo ovaj popis gdje sam izdvojio autore članaka o ovom trećem broju, dakle, 40-ak suradnika, kolegica i kolega se na razne načine uključilo u pisanje materijala za ovaj broj. Ja se nadam da je to i za mene i za druge poprilično jasan komentar da nam je i ovakav časopis potreban i da vrlo vjerojatno imamo dobru budućnost. Mogao bi sad pročitati sva imena i prezimena, ali radije ću prepustiti vama da kroz članke upoznate ko su autori. A kad smo kod autora, dio autora je i ovdje prisutan. Neki su se unaprijed javili da će pozdraviti
publiku, pa onda onim redom kojim su se mi javljali, ja ću prvo njih zamoliti da se uključe, a onda mogu prepustiti ovoga mikrofon i ostalima koji su trenutno na ovom našem predstavljanju. Tko želi se javiti, naravno da će se moći javiti. Prvi se ponudio da se javi naš dragi kolega na radu na Dalekom istoku, Goran Đurđević. To je sada već poprilično duboka noć tamo, a? Mi smo već prešli u petak. A, bravo. Dobar dan, dobro večer. Dragi kolegice i kolege, meni je čast eto, ne samo da budem prvi govornik, nego mi je drago da uopće budem i govornik, jer smatram da su ovakvi časopisi nužnost. Nužnost iz više očišta o kojima možemo promatrati. U prvom redu mislim da je važno imati tu dimenziju otvorenosti, da svatko, doslovno svatko, uključujući učenika i studenta i sve kolege koje rade u školi, pa možda jednog dana i roditelji i administraciju iz škole, pa da kažemo i neke druge aktere u lokalnoj samoupravi, ministarstvu, agenciji, da svi mogu participirati u pisanju svojih eseja, radova, osvrta i tako dalje. To je strahovito važno. Drugi korak koji je također važan je ta ideja dijeljenja prakse. Ja smatram da mi svi moramo raditi na tome da podijelimo neke naše dobre stvari koje radimo u praksi, koje mogu drugi ljudi primijeniti, jer već više desetaka puta sam govorio o tome da nije važno uvijek imati skupu opremu, da nije važno uvijek imati neke svemirske brodove u učionici ili putovati u Egipat. Naravno, i to je isto važno i to je super ako možete, ali bez toga je također bitno ući u nekakve jeftinije, jednostavnije, a dobre primjere tuđe prakse. To su te dvije stvari koje časopis jako dobro ima cijelo to vrijeme. Također, osim toga, ono što ja u svojim tekstovima pokušavam istaknuti važnost tog jednog globalnog pogleda. Jer mi ne možemo proučavati hrvatsku povijest, niti lokalnu, zavičajnu mikrohistoriju, kako god hoćete, u kojoj god dimenziji, bez te jedne slike što se događalo i transtemporalno i transregionalno. Mislim da je to jako važno za razumijevanje nastave povijesti, jako važno za promoviranje nastave među učenicima. Jer to je nešto što njih može dovesti ne samo do faze boljeg razumijevanja i zaključivanja, nego i do tema za razgovor jednog dana sa drugim kolegama, svojim prijateljima, poznanicima iz drugih zemalja. To smatram da su one stvari što časopis stalno radi. Naravno, ovo što Miljenko i ostatak tima radi kroz tu digitalizaciju, kroz korištenje umjetne inteligencije, to je sve fenomenalno i ja se ne bi čudio, daj mi koji jedan izazov Miljenko i ostalima, možda u 10. ili 15. broju ćemo imati neki video članak ili neki audio članak, ne samo pisane tekstove, i ja vjerujem da će i ta forma sigurno biti moguća. Ne bih duljio, znam da još ima govornika, još jednom želim čestitati svima. Hvala lijepa na prilici da napišem nešto, hvala lijepa na prilici da govorim o ovom časopisu i radujem se, bilježim se za ubuduće, za čitanje, pisanje i dijeljenje. Hvala. Hvala Gorane i pozdrav u Daleku Kinu. Već je nestrpljiva kolegica Maja Lukić-Puškarić. Evo, lijepi pozdrav svima, još jednom, jel se čujemo? Čujemo, da. Pa evo, ja nisam ni svjesna bila da je prošlo već godina dana, to sam vidjela danas kad se objavio. Evo, stvarno čestitke, stvarno za ideju, Miljenko jako puno radi, ne samo na časopisu, već pritom evo mislim da ti sve pohvale za ove okrugle stolove koje si pokrenuo sa temom što nam treba, odnosno ne treba u nastavi povijesti. Evo, meni je stvarno isto jako velika čast što imam uopće prilike ovako govoriti i što si mi omogućio isto da pišem za časopis. To mi je zapravo bilo prvi puta da sam pisala ovo sad već drugi broj. I bio mi je stvarno veliki izazov. Kako si sam naglasio, jako je teško pisati za kolege i podijeliti neke svoje primjere, dobre prakse, i u ovom slučaju ja sam pisala, mislim svi su bili autori, naravno o izvan učioničkoj nastavi, gdje mislim predstavim nešto što mi radimo. Evo, konkretno ja sam u ovom broju pisala o tome kako u mojoj školi, dakle u osnovnoj
školi Dugovac iz Karlovca. Mi provodimo jednu izvanučioničku nastavu. Ja čak mislim da smo mi među prvim školama u Karlovcu i okolici koji su vodile djecu i vodimo i dalje na jednodnevnu zapravo terensku nastavu u Austriju. I gdje uspješno zapravo kombiniramo jedan interdisciplinarni pristup, primjenjujemo i kombiniramo nastavu povijesti, njemačkog jezika i geografije. Mislim da smo nakon ove izolacije i korone svi dočekali jedva tu terensku nastavu, da se ponovno živi. Evo, mi smo se nedavno vratili iz Klagenfurta. Ja vjerujem, dobro, sad ne znam da bi trebalo nešto posebno još u članku reći, to ćete svi pročitati, mislim, o samom predstavljanju. Ne znam što još da kažem. Što te motivira ovoga da pišeš za druge? Pa iskreno nisam uopće znala kad sam prvi put krenula pisati u prošlom broju, znači onaj svoj primjer dobre prakse na temu holokausta. Htjela sam zapravo, imala sam veliku tremu, jer uvijek imate tu sumnje, ne znam da li je to dobro, da li ću dobro napisati, da li ću ima dovoljno teksta, pa sam onda znam da sam nekoliko puta iščitavala one upute koje si ti podijelio, upute za autore, ali onda nekako kad krene, stalno se dodatno preispituješ da li je dobro, pa dodatno istražiš, pa nešto izmijenjaš. Tako isto, evo, mislim da mi je to jedan novi izazov i u svakom slučaju usavršavanje prvo na jednoj osobnoj razini uopće. I sad nekako mi se to čini ovako kao dobra prilika da jednostavno se za početak sama sebe na neki način preispitam u tom pisanju, malo prokopam i istražim sve što mi je u glavi i stavim to na papir. Do sad, evo, stvarno nisam nikada pisala ovakve stručne članke, ali kažem, veliki izazov, velika odgovornost, ali na kraju bude i veliko zadovoljstvo. Ne znam, kad vidite svoje ime ko autora u jednom stručnom časopisu. Da. Okay, hvala ti Majo, ovoga, mislim da se slažem sa tvojom mišlju. Hvala. Ja se sjećam ovoga jednog svog davnog razgovora sa profesorom Budakom, gdje je on upravo taj dio rekao da onaj ko nikad nije probao pisati za druge ne zna koliko je to teško. I da bi ti pisao za druge, baš moraš proći sve bješke u svojoj glavi, tražiš i dodatnu literaturu i zapravo ti sam rasteš, ti napreduješ. Je, slažem se. Hvala. Javio se da će pričati kolega Milivoj, ali gledam na popisu da se izgleda nije spojio, tako da ćemo ga sad preskočiti. Ako se javi, možda mu damo kasnije riječ. Danijela Štefan, jesi tu? Tu sam, dobar dan, jel se čujemo? Da, čujemo te, izvoliš. Jedino, Miljenko, meni nešto kamera poprilično onako šteka. Ja ne znam kako vi mene vidite. Vidimo ti pola čela. E, ja bi se onda isključila. Evo, nemojte mi zamiriti, jer mislim da ovo poprilično komično kako meni kamera iz nekog razloga radi. Može, bitno da te čujemo. E, super. Evo, lijep pozdrav svima. Drago mi je danas zaista biti ovdje s vama. Bit ću kratka, evo da pretjerano, da se ne ponavljam zapravo za kolegama koji su govorili prethodno prije mene. Naravno da mi je bila čast kada si mi zapravo predložio da za ovaj broj časopisa Poučavanje povijesti napišem jedan prilog vezano za seminar na kojem sam sudjelovala koncem travnja u Lisabonu zajedno sa još nekim kolegama koje danas ovdje vidim, jel tako Majo? Znači, evo, smatram da je uistinu bitno izaći iz nekakve svoje, nazovimo je, zone komfora i zapravo kolegama predstaviti i naravno primjere dobre prakse koje svi mi, vjerujem, radimo, ali isto tako, znači, ta neka usavršavanja koja su nam svima u konačnici pristupačna i na kojima zapravo možemo sudjelovati. Ovo moje usavršavanje, usavršavanje na kojem sam sudjelovala zapravo je vezano za poučavanje o holokaustu. Na njemu je sudjelovalo znači više kolega iz nekoliko zemalja. I eto, ja sam to ukratko predstavila znači kroz taj jedan prilog, članak koji je izašao evo u ovome časopisu. Još jednom, Miljenko, pohvaljujem tvoj entuzijazam, tvoj trud i evo, nadam se zapravo da će ovo biti nekakav početak neke dobre suradnje koja će se nastaviti u budućnosti. Da.
Hvala ti, Danijela. Mislim, uvijek pokušavam pratiti gdje se drugi pojavljuju, što rade, na kojim su usavršavanjima i uvijek na neki način osjećam kao da se im previše guram kad tražim u njih, pa daj napiše nešto, napravi nekakav izvještaj, ali tu i tam neko prihvati i mislim da je to što se rekla. Upravo je to dobro da drugi kolegice i kolege vide koje su mogućnosti i da zapravo i oni mogu i nekamo otići i naučiti nešto novo. Hvala ti, Danijela. Hvala tebi. Kolegica Kristina Lukec, vidim da je tu, spremna je. Izvolite. Jesam. Lijep pozdrav svima. Eto, da ne duljim, da se ne ponavljam, ali i meni je velika čast pisati za ovaj časopis i još jednom pohvaljujem vašu ideju kao urednika ovog časopisa. Nama nastavnicima povijesti treba ovako nešto. Pogotovo u vremenima kada djecu odlače TikTok i ostale društvene mreže, a treba ih zainteresirati za samu nastavak ili još i za povijest. Eto, ja već pišem drugi zapravo članak u ovom časopisu. U ovom broju časopisa govorim i pišem o izvanučioničkoj nastavi. Naime, ja predajem u osnovnoj školi u Kutini. Za mene velika pogodnost što je moja škola blizu Muzeja Moslavine, što nam je 10 minuta pješice i imamo jako lijepu suradnju sa samim djelatnicima muzeja. Imaju jako kreativne radionice. Djeca na taj način uče nešto više van samog udžbenika, ostvaruje se također disciplinarnost sa drugim predmetima, a i pokazalo se da djeci to stvarno je zanimljivo kada izađu iz nekakve, ajmo reći, učionice i doživljavaju nešto sasvim drugačije. Eto, ukratko da ne duljim više. Hvala ti, Kristina. Kristina je izuzetno aktivna na brojnim poljima i puno toga radi i piše i mislim da je već teško uhvatiti. A Jasmina je spomenula muzej, svakako treba pohvaliti jako ravnateljicu Jasminu Urudu Kutić, je li tako? Tako je, tako je. Stvarno je ravnateljica muzeja sposobna za sve, imaju brojne aktivnosti i u ovom članku je Kristina predstavila više radionica, stvarno se trude, svaka im čast. Je. Da. Vidim da je kamera aktivirana i još nije uključen mikrofon, ali sad će uključiti. Gospođa Kvetek Marijeta, dobrodošli, s vama prvi put razgovaramo. Hvala puno, drago mi da sam s vama ovdje, kratko ću se predstaviti na početku s obzirom na to da sam prvi put uključena u pisanje u ovome časopisu. Ja sam Marijeta Kvetek, učiteljica engleskog jezika i povijesti iz osnovne škole Mladost u Osijeku. Drago mi da imam priliku i čas pozdraviti vas i biti dio ove suradnje. Kada sam vidjela prijedlog da se uključimo sa par riječi o članku kojeg smo napisali, rado sam prihvatila tu ideju zato što je ovaj projekt u mojih 12 godina rada prvi projekt koji sam radila sa srcem, koji nije spušten od ozgor, nego je došao iznutra i onda je veliki rad i trud koji je uložen bio odraz zapravo čiste ljubavi prema samoj temi s kojom smo se kolegica i ja poklopile. Ja ću vas pozdraviti ne samo u svoje ime, nego i u ime kolegice Jasne Jakopović, učiteljice povijesti također, koja su autorica ovoga članka. Zbog obveza nije mogla nazočiti, ali će pogledati naknadno snimku. Sama Jasna mi je prije otprilike godinu dana dala ideju. Pristupila mi je sa idejom istraživanja života Osijeku nepoznatog sugrađanina židovskog porijekla, Oskara Nemona, umjetnika svjetske slave, koju je stekao životom i radom u Velikoj Britaniji i portretiranjem Winstona Churchilla i brojnih pripadnika obitelji u Velikoj Britaniji, kraljevske obitelji. Oduševljeno sam prihvatila tu njenu ideju i zajedno sa mnom entuzijazam je podijelilo i 100 učenika naše škole u uzrastu od 3. do 8. razreda i to pod vodstvom 6 učitelja. Ono što smo istražili najvećim dijelom izvan učioničkom nastavom je bilo samo Nemonovo stvaralaštvo, njegovo kiparstvo, njegova djela, njegovo židovstvo i stradavanje njegove obitelji tijekom holokausta. Dogovorili smo i ostvarili suradnju sa lokalnim institucijama, tako da smo s učenicima posjetile Muzej osobnih priča u Osijeku, Muzej Slavonije, Muzej likovnih umjetnosti, Oskarovu rodnu kuću i park,
Posjetili smo židovsku općinu Osijek, imali virtualnu suradnju sa muzejem Oskara Nemona u Oxfordu u Velikoj Britaniji. Također uspostavili smo kontakt i sa njegovom obitelji u Velikoj Britaniji. Vodili smo učenike i na radionicu keramike da se okušaju u onome u čemu je Oskar Nemon stekao svjetsku slavu i organizirali smo i radionicu sa židovskom društvenom igrom za lokalnu zajednicu za dan škole. Ovo kratko predstavljanje našeg projekta bih završila sa riječima koje Alice Nemon Stewart, Nemonova snaha i voditeljica zaklade Oskara Nemona u Velikoj Britaniji, navela. Ona je rekla sljedeće: Nemon bi bio sretan da zna da njegov život i rad postaju poznati novoj generaciji djece grada u kojem je odrastao i u kojem je živjela njegova obitelj. Njihov odlazak iz Osijeka bio je jako tužan, ali ovo je čin dubokog iscjeljenja. Na tragu čitave ove priče koja je uhvatila moje srce i koje zato oduševljeno dijelim dalje, da dotakne i srce drugih, da i drugi vide sve te predivne ideje koje im se začmu iznutra i da se ohrabre slijediti ih, ja vas pozdravljam sa svime što sam htjela reći. Hvala kolegice Kvetek, drago mi je da ste se priključili i da imamo suradnike koji nisu samo povjesničari. Ono što mene jako veseli i kod povijesti i kod ovakvih projekata koje već radim duže vrijeme je da uvijek mogu upoznati nove kvalitetne ljude i da mi ti novi kvalitetni ljudi uvijek pronađu i otkriju neku novu temu ili događaj ili neku novu povijesnu osobu. Recimo, meni je Oskar Nemon, moram priznati, nepoznanica. Tako dugo da ga nisam upoznao u vašem članku. A onda kad sam vidio u vašem članku, onda sam vidio da zapravo ima se o njemu što i čitati i istraživati. Tako da hvala vam na članku i na projektu koji ste proveli. I priznajte kolegicu Jasnu. Hoću, hvala vama na prilici. Lijep pozdrav. Hvala. Ako dobro vidim, mislim da se kolega Dretar priključio. Milivoje, jesi tu? Evo da, uspozao se. Dejtati nakon dobrih 10 minuta zvrta u svaki put neka nova verzija, tako da evo, tu sam. Dobar dan, Milivoj je autor dva članka u ovom broju. Možeš vam ukratko reći rečenicu ili dvije i eventualno podijeliti motivaciju zašto si to podijelio te članke s nama. Dobro, evo ovak, prije nek pređem na ta dva članka, u prošlom broju sam pisalo o Zrenijadi, o jednom projektu koji sam pokrenuo pred sad 2 godine i upravo jučer održana treća. Očito je neko čitao ove članke jer smo jučer imali 13 škola na Zrenijadi, prošle godine ih je bilo 7, dakle gotovo dvostruko više iz nekih novih krajeva općenito. Sad su nekako ljudi malo to i lakše se odlučili, recimo bila je ekipa iz Čabra, pa su prespavali čak i u Čakovcu, malo turistički djelujemo na grad i županiju. Tako da, jedna dobra stvar koja se evo širi i dalje i super je da je to onda predstavljeno. Sad mi je žao da nemam nekakve nove fotke za novi članak, ali eto, uvijek se može, dakle, ubaciti naknadno jer je u online izdanju. A eto, kak je tema bila o terenskoj nastavi, dakle nešto s čim se bavim od samih početaka svog rada u školi. Prva na pamet mi je pala ta gomila, to je jedan zemljani brežuljak blizu sela Jalžabet u kojem ja radim evo, već 18-19 godina. Svaki dan idem najmanje 2 put kraj nje, ona se nalazi dosta blizu ceste pa je vidljiva. I eto, još tam 2010. pokrenuo sam jednu inicijativu da bi ju konačno mogli počistiti jer ona je zarasla onako u poljima. Međutim, nije baš bilo odaziva sve dok nije došla ekipa arheologa iz Zagreba i oni su to htjeli malo samo, dakle, prezentirati, počistiti. Međutim, rade je razno raznih prilika gdje je došlo i do suda i svega ostalog. Su morali, dakle, ući u tu gomilu. Odjedan put su se stvorili neki milijuni kuna iz zaliha, pa gomila je otvorena i otkriven je taj grob prapovijesnog kneza. Moram reći da je to tumulus drugi po veličini u srednjoj Europi i dakle ogromnih dimenzija. Možda onak ne izgleda puno 8 metara visine, međutim kad se popnete na nju i pogledate dolje, malo onak, može se onak malo izvrtiti i tak dalje.
pa smo mi to krenuli hrabro još dok niti nisu arheolozi pripremili radionicu. I onda u paketu s njima smo pokrenuli taj jedan edukacijski proces, jer kao što u članku piše, većina ljudi smatra da je taj tumulus nastal za vrijeme Osmanlija, što je naravno netočno. Gomila potječe iz 7. stoljeća prije Krista, dakle nekakvih 1000 godina su samo fulali, ako ne i koja godinica više. I onda je naš zadatak bil ne samo predstaviti Gomilu petašima koji uče u prapovijesti odmah na početku, nego u stvari i prek njih i njihovim roditeljima i svim ostalim mještanima Jalžabeta i okolice. Dakle, onak kak je škola nekad izgledala, da malo šire edukacijski djelujemo. Dakle, naravno radi zadaće i svega ostaloga uključuju se tu i roditelji, djedovi, bake, kumovi, susjedi. A eto, tako su i oni dobili neke spoznaje o tome što je nutra. Pa ne jedan put sam došao u situaciju da su mi učenici prepričavali da su oni svojima doma pričali što se nutra nalazi. Ono što mi je super da recimo peti razred, kad još ne znamo kuda i kamo s njima, a tu Sjeverna Hrvatska nudi dakle, nekakvih pregrš tema za terensku nastavu i možda uvijek to problem ono, sa autobusima, sa nekakvim terminima čudnima, evo mi možemo doslovno otići u nekakvom blok satu do te Gomile, obići, pričati jednu priču o prapovijesti, doduše to je samo onaj taj nekakvi pogrebni običaj, ali zbog svega ostalog možemo tu cijelu tu ono metalnu dobu uključiti, što je onda njima jako super i vidim da uvijek imaju milijun pitanja nakon toga i crteži i tekstovi i neke pričice i tako dalje. Tako da mi nastavljamo s tom Gomilom, imali su radionicu o tekstilu, o kucanju metala, o izradi kolibe, što je sve povezano s tim razdobljem. A onda na kraju, recimo, sam predložio kolegama iz okolice kad možda idu za rimske iskopine, odnosno arheološko nalazište u Varaždinskim Toplicama, pa zašto ne stati na pol sata kod Gomile i uz pomoć edukativnih ploča i ostalog ispričati tu jednu pričicu o prapovijesnom dobu. Mislim da je to baš ono priča puno nekakvih kontraverzi i praktički ovoga, i dan danas evo, Gomila je zanimljiva, vidim da ju ljudi posjećuju. I koliko sam sad čul, ovoga, turistička zajednica priprema nešto na kao stilu Keltske noći, odnosno još malo veću prezentaciju za sve ljude, dakle ne samo za učenike. Druga tema je meni malo srodnije područje, to je 20. stoljeće, s kojim se bavim i na Centru izvrsnosti za nacionalnu povijest. Dakle, jedna tema koja baš je malo, bi rekla, stavljena pod stranu, odbačena, to je narodno-slobodilačka borba, koja je itekako stavila traga u Sjevernoj Hrvatskoj, dakle, ak niš drugo, samo po onim velikim spomenicima, tak da uz pomoć tih malih učeničkih grupa u Centru izvrsnosti, naime, dakle, dolazi tak, recimo 5-6-7 učenika, koja baš zanima ta tema, onda mi imamo i terensku nastavu po Varaždinu, i tako je došlo do toga da malo pokušamo to već prebaciti na 8. razred, pa u partnerstvu sa ostalih 4 škola, Sračinec, Petrijanec, srećom osnovnom i srednjom graditeljskom, mi posjećamo neka mjesta vezana za drugi svjetski rat, što je učenicima jako zanimljivo u stvari, jer prvi svjetski rat je nekak pod kraj 7. razreda, onda je 8. tak u zimi, kad još ne možemo, a u biti onda kad mi imamo to u 4. 5. mjesecu, dakle već su doslovno probavili tu temu i onda ususret naravno Domovinskom ratu koji je negdje pod krajem, nažalost nikad nema vremena da se baš onak detaljnije obrade. Ovim je jako dobro došlo, mi se to pokušavamo organizirati s pomoć lokalne udruge antifašista, pa evo s pomoć njih i autobusa koji prek njih se osigura. Posjetili smo Jasenovac kad još nije bilo onaj program koji je predvidjelo Ministarstvo obrazovanja, odnosno kulture. Posjetili smo recimo Petrovu goru i Topusko i to je jedini općenit u Hrvatskoj kad je bila obljetnica zasjedanja ZAVNOH-a. Dakle, mi smo otišli tamo i obišli uz put i Petrovu goru. Ja sam mislim možda će malo to biti i prenaporno, prestrašno, ali baš im se dopalo te drvene barake, odnosno dijelovi bolnice u šumi. Bili smo naravno i u okolici Varaždina, a zadnja ova je bila baš u samom Varaždinu, gdje su sami učenici sudjelovali u danu obilježavanja, u stvari u obilježavanju Dana pobjede, čitajući neke prigodne tekstove i pjesme.
i potom su istraživali ono što je pred njima, a to je ta velika monumentalna kosturnica na kojoj su imena, stihovi i tako dalje. Ono što je nama možda nekak normalno da baratamo pojmovima, recimo narodni heroj partizan i razlikujemo što je NOB, a što je NOV. Očito da učenici to baš i ne znaju, tako da eto, malo su se pomučili. I za kraj uz pomoć Tolija, to je ta američka organizacija koja daje potporu učiteljima koji se bave holokaustom. Osigurali smo neke izvorne predmete, neke knjige razglednice i jedna prigodna radionica o izgubljenim židovskim zajednicama gdje su oni pokušali stvoriti jednu priču što je bilo na temelju toga. Pa je tak recimo jedna ekipa imala o gospodarstvu židova, jedna o sinagogama, jedna o svakodnevnom životu, jedna o ne znam, na primjer dokumentaciji koja je ostala, fotografije osobno i tako. U stvari, mislim da im se jako dopalo, uvijek je taj kviz, naravno nagradni s nekakvim slatkišima, što im se jako sviđa. I ono što je uvijek super, izađemo van iz razreda. To ja mislim da one jako cijene, da nije neka tema onak suhoparna u razredu, gdje je vruće i tako dalje, nego lijepo vani u prirodi, istraže po tempu kojim se njima najbolje svidi, kojim najbolje paše. I naravno, to je nekakva ta razina nadmetanja s drugim ekipama, nije to sad nekako natjecanje a la Eurovizija, makar niti to više nije natjecanje kak je nekad bilo, ali ovoga, nekakvi bodovi, pa nije sam cilj biti prvi, nego i što točnije, precizniji. I mislim da usput nešto ipak saznaju zavičaj na prošlosti o ljudima koji su nekad dali imena trgovima, ulicama, udrugama i tako dalje, pa znate da i stari ljudi još dan danas vele da idu dućan u ulici 17. udarne brigade, svi znaju za to, a niko ne zna kakva je to brigada i gdje je to bilo i kako je to dospjelo, ne? Ili ne znam, na Lenjinovom trgu je nešto, naravno Lenjinov trg je odavno preimenovan, ali tako je nekako ostalo i onda vele, aha, to je to, ono, tak, eto, nekakva i nekako ime još ostalo sačuvano do dan danas, pa zašto ne da učenici o tome malo više znaju. Bolje da malo insistiramo na zavičajnoj prošlosti nego da općenito govorimo, ne znam. Eto, možda više da znaju o Šemovičkoj bitki nego o Staljingradskoj. Hvala ti Milo i na člancima i na tvom javljanju. Ono što mi je fantastično kod kolege Dretara je koliko on optimalno koristi resurse svoje okoline u ama baš svakom razredu od 5. do 8. Koje god da razred pogledam, uvijek mogu ga pronaći da je Milivoj iskoristio nešto od onoga što mu je u blizini i napravio neki projekt s djecom i to redovito ponavlja, tako da svaka čast na ustrajnosti, dobro, ali još si mlad ovoga, tako da. Da, inače sam htio reći, sad ovoga smo prošli tjedan baš imali jedan projekt sa šestašima, radimo dvorce. I sad smo stvarno osmislili jednu temu o dvorcima, klinci su radili ove svoje makete dvoraca, a na kraju smo objedinili to sve u jednom danu, život u dvorcu se zval, i mi učitelji smo si posudili s HNK u Varaždinu one barokne odore, pa smo se malo prešetali, to je njima bilo zanimljivo, ja sam ih naučio menuet plesati, napravili smo jednu dramski prikaz i tak dalje, tak da svaki razred, dakle 5, 6, 7, 8 ima nekakvu svoju temicu na kojoj ono rade, pa znate svi ono proceduralno znanje, kako to ocijeniti, što se to ocjenjuje. Ja mislim da je to ono kao oni kroz neku proceduru dođu do nekakvih određenih spoznaja i to primijene. Tako da, kad je svaki imao svoj dvorac, morao ga je predstaviti ko da je on vlasnik, a mi mu dolazimo u posjet, navesti neki izvor, nekakvu osobu ili događaj koji se tu zbili i mislim da im je super bilo. Tako da, eto, uvijek se nađe nešto lokalno. Da, super, super ideja ovoga. Znači, to je ovoga članak za sljedeći broj, tako? Moguće. Ok, dogovoreno. Vidim da ovoga, na popisu sudionika ima još autora i autorica. Ako se neko želi javiti zvukom ili slikom, izvolite i javite se. Prije nego još malo pokažem sadržaj i progovorim dvije, tri riječi. Jel želi se neko uključiti? Evo, mogu ja, Miljenko. Naravno. Hvala. Nisam znala hoću li stići uopće, naime završali smo jedan važan Erasmus projekt i kasnio nam je avion, tako da smo jutro spravo sa aerodroma u razred i evo još sam u učionici. Osjećam se dužnom reći par riječi, odnosno prvo zahvaliti vama što ste baš fotografiju koja je snimljena u Splitu
moju fotografiju iz muzeja The Flesh's Dream zaključili da će ona baš lijepo ilustrirati ovu temu časopisa i postavili je za naslovnicu. Ono što bih istaknula i zahvalila bi se naravno svim kolegama, mislim da su svi primjeri izuzetni i vrlo, vrlo vrijedni za podijeliti s nama. I ono što bih ja samo naglasila, ne bih više duljila, stvarno sam premorena i provela sam na aerodromima 2 dana. Zajednički rad izvan učionica utječe na gradnju kvalitetnih odnosa i učitelja i učenika, ali kada se on koncipira onako da to bude jedna integrirana nastava, kao što smo mi osmislili u našoj školi, radimo to već preko 15 okosnica, uvijek povijest, ali ih nekako okupim sve oko sebe, onda se svima sviđa ta povijest, jer Split je i Dalmacija sami po sebi su muzeji na otvorenom. Ono što proizlazi kao jedna vrlo važna i vrijedna, kako bi rekla, stvari svih tih projekata, nastava, integriranih terenskih, radionica i svega, je da imamo jedne kvalitetne odnose unutar naše škole. Znači, cijelo vrijeme onda i oni smisle kako će oni sad, meni ajde uvijek Zdenka nešto, pa idem sad ja nešto isplanirati, tako da imamo stvarno vrhunske projekte. Mislim da smo mi svi kao učitelji ostvarili svoj zadatak, svoj cilj, kad učenicima usadimo tu radoznalost da ih zanima što, gdje idemo, što gledamo i da im prenesemo tu ljubav prema usvajanju znanja i u konačnici da razviju vlastite potencijale. Hvala svima. Hvala kolegici Zdenki Biliškov. Apsolutno se slažem. To održavanje zainteresiranosti učenika, koje naravno dobijamo i kroz terensku izvanučioničku nastavu, nam je vrlo važna. I onda kada znamo svi, kad dođemo do neke teme, recimo kad dođemo na nacionalnu povijest u 7. razredu, vrlo ih je teško motivirati i naći zainteresiranost, ali možda ako ih nekod izvedemo da nešto vide, a ima primjera i u ovom broju vezano i u 119. stoljeće, da nešto vide vani, da onda apsolutno se im promijeni i njihova motivacija. Tako da hvala i kolegici Zdenki. Želi možda još neko se javiti? Dok čekamo da se eventualno još neko javi, ja ću samo vam skrenuti pozornost na ovo je prva i druga stranica sadržaja, ovo što vidite. Dakle, došli smo opet do 180 stranica u ovom broju. Časopis je podijeljen na nekoliko sekcija, uvijek su na početnom dijelu nekakve novosti iz struke, bilo da su kolege bile negdje na usavršavanju, radili izložbe ili imamo neke druge novosti koje su vezane uz naše područje. Na neki način bih volio istaknuti recimo ovo što je na 18. stranici, na 19. Ne znam koliko ste upoznati, naime već godinu i pol djeluje jedna nova institucija, odnosno institucija nije prava riječ, Observatorij za nastavu povijesti u Europi. To je naddržavni observatorij kod Vijeća Europe i Europske komisije, koji je izgleda pronašao nekakva sredstva kako bi analizirali nastavu povijesti u Europi, i oni su sad počeli raditi neke interesantne stvari. Tako su recimo organizirali nekakve forume i jedan natječaj European Innovation Days in History Education, gdje je kolegica Sanela i kolegica Ines su napisale prikaz što se tamo događalo. A ono što je vrlo zgodno, da su već u tom prvom natječaju European Innovation Days in History Education nagradu dobili učenici iz Hrvatske, pa pogledajte čemu se tu zapravo radi. U onom drugom dijelu, tu su naravno stručni članci izvan teme broja, tu malo smo, imamo i međunarodno sudjelovanje kolegice Vranjek iz Slovenije, bavimo se malo opet digitalnim temama i umjetnom inteligencijom, TikTokom. I onda idemo na onaj najmasovniji dio, na temu broja izvanučionička i terenska nastava, gdje sam dobio 21 primjer, ali sam 19 stigao pripremiti, tako da se ispričavam kolegama koje
koji nisu izašli u ovom broju, ali bit će u sljedećem broju. Jednostavno je bilo toliko materijala da u slobodnom vremenu kojega imam i ja i rektorica i drugi koji su sudjelovali, nekad nam malo ipak ponestane tog slobodnog vremena, jer naravno niko nas ne plaća za ovaj dio. Dakle, imamo tu 19 priloga iz cijele Hrvatske, 19 interesantnih prijedloga, odnosno rekao bih stručnih članaka o tome što su već kolege proveli. Dakle, tu se ne radi o imaginarnim terenskim nastavama ili o nečemu što niko nije probao, nego svi ovi primjeri su zapravo provedeni i imamo priliku vidjeti i pročitati kako su kolege određene stvari proveli. I to je bila i ideja, već kada se nakupi određeni broj staže, kada smo isprobali sve one klasične terenske nastave, onda nam trebaju nove ideje, a mislim da tu imate među ovih 19 primjera i puno novih ideja. U ovom posljednjem dijelu, u stalnim kolumnama, imamo stalnu kolumnu o digitalnoj humanistici, gdje ovaj put kolegica Kristina Maratović predstavlja svoj posao oko digitalne povijesti, odnosno oko njene stranice. Kolega Đurđević piše o globalnoj antici, treći dio. Ja sam jedan zanimljivi način poučavanja predstavio i ono što je još posebnost ovog broja, na samom kraju imamo samostalni učenički rad. Dakle, kao što znate, na natjecanju naravno imamo one ispite koje su većinom još uvijek faktografski, ali imamo i samostalne istraživačke radove za srednju školu i u ovom broju smo objavili samostalni istraživački rad učenika, odnosno učenica Dore Kovačević i Karle Tadić, parobrod sloga zaglavljen u mulju zaborava. To je rad koji je bio na trećem mjestu. U sljedećem broju ćemo objaviti rad koji je bio na drugom mjestu. Nažalost, kolega koji je imao učenike sa prvim mjestom nije zainteresiran za objavu, tako da ćemo samo ova dva rada objaviti. Ali mislim da je to interesantan primjer kako bi učenici koji će se odlučiti za nešto takvo vidjeli kako su to neki drugi učenici napravili. A prava je šteta što zapravo državno povjerenstvo, agencija i ministarstvo nemaju taj običaj objavljivati zbornike učeničkih radova, što bi bilo sigurno vrlo interesantno i učenicima i mentorima. I to bi već sigurno bio jedan fini repozitorij radova koji su nastali proteklih 20-ak godina. Znači, šteta što oni to ne rade. Danas je časopis izašao, dostupan je za skidanje, za čitanje. Napominjem da se naš časopis redovito sprema i čuva u Hrvatskom arhivu weba. To je kod Nacionalne i sveučilišne knjižnice, znači da nas imaju u arhivi. I ono što smo počeli raditi je da smo dobili odobrenje od isto nacionalnog portala koji čuva stručne znanstvene članke, takozvani hrčak. Mi smo ovo proljeće počeli naše stručne članke stavljati i na hrčak, da su i tamo dostupni, kako bi imali ono što se popularno na hrvatskom kaže reach ili ti ga dose, kako bi što više ljudi ih moglo pročitati. Imate znači 181 stranicu za čitati ovoga, ako ćete imati vremena između kupanja, sunčanja i hladnog gin tonika, imate nešto za pogledati vezano uz nastavu povijesti. U svakom broju naravno možete slati različite priloge, ali za svaki broj pokušavamo naći nekakve okvirne glavne teme. Pa onda za ovu jesensko-zimsko izdanje, do sredine listopada prikupljamo materijale na temu obrazovanje u ratu. Dosta je tema široko postavljena, ali ima veze i sa aktualnim događajima. Mnogi od nas imaju i učenike u razredu koji su iz Ukrajine, a naravno imamo i svi sjećanje na nedavno bilo, već je ipak 30 godina, ali ipak i na razdoblje Domovinskog rata i ono još prije, za one koji su još stariji, tako da je to zapravo tema gdje bi mogli pričati i o iskustvima učenika, iskustvima učitelja, djece, odraslih, znači pristupiti toj temi na različite načine. Znači, to je za jesen, radovi se šalju do 15. listopada, broj 4 izlazi 1. prosinca. A onda za sljedeće proljeće, odnosno za godinu dana, objavljujemo broj 5. Tu ćemo imati temu
opet popularni hrvatski emerging topics, nove teme o nastavi povijesti. Mi smo dosta u Hrvatskoj zatvoreni u ljušturu, praktički od 19. stoljeća se dosta ponavljaju slične teme, ali mnogi diljem Europe i svijeta imaju neke nove teme i neke nove interese, pa ćemo tu probati govoriti o tome. A onda za broj 6 već najavljamo jedna tema koja zove istraživači i nove granice. To je tema povodom 500. godišnjice smrti Vaska de Game, kao da bude nekakav motiv, ali zapravo istraživači i nove granice je puno šira tema gdje zapravo možete dati oduška svim idejama o budućnosti poučavanja povijesti. Sve naše informacije možete redovito pratiti na ovoj web adresi koja mi je napisana, www.platforma-clio.com. Naravno, vi koji ste na Fejsu, imamo i Facebook stranicu gdje objavljamo stalno novosti, pa ste pozvani da nas i tamo pratite. Što se mene tiče i ovog predstavljanja broja i razgovora sama, to bi otprilike bilo to. Ako neko se želi javiti komentarom, pozdravima, razglednicom ili slično, izvolite, javite se. Ako ne, pustit ću vas ovoga, da ipak odete kući vi koji ste u učionicama, vidim da imate ovoga ploče iza sebe. Ok, ako se niko ne želi uključiti glasom ili videom, naravno možete pisati na e-mail ili preko mreža ili gdje se već vidimo, možda se i sretnemo. I još jedna posljednja stvar, kad su već tu i Kristina i Maja, još jednu stvar moramo reći. Dakle, sve ovo radimo naravno volonterski, jer jednostavno nismo našli nikakvog kralja, kneza, šejka ili nekog da nas financira, ali da ipak na neki način gradimo ljude koji se trude, onda sam odmah prošlu godinu osmislio i taj nagradni natječaj za najbolje stručne članke. Pa na razini svake godine, na razini godišta, u prvom godištu smo objavili dva broja, i tako svake godine, organiziramo natječaj za najbolje stručne članke. I onda smo napravili natječaj za najbolje stručne članke 22. godine i na tom natječaju smo ga proglasili najbolje, zahvaljujući glasovima čitateljstva i glasovima uredništva. I onda prva tri mjesta su zauzeli ovako. Dakle, na trećem mjestu je kolegica Kristina Lukec, bravo, bravo, s člankom pod naslovom Okusi antičke kuhinje. Na drugom mjestu je kolegica Maja Lukić-Puškarić sa člankom Život Zdenka Ofnera. One su tu, pa možete i osobno zapljeskati, bravo, bravo. A prvo mjesto su osvojile učiteljice Jelena Červenjak-Kmoniček i Anita Čorak s člankom Hist Mori, neograničene mogućnosti korelacije povijesti i matematike. Čestitam svima koji su sudjelovali, posebno vama koji ste na prva tri mjesta. Pojavili su se ipak nekakvi prijatelji, nisu to baš sponzori, nego više prijatelji, pa mi šalju nekakve stvarčice da napravim nagradne pakete i onda nadam se kroz ovaj lipanj da ću do svih vas doći osobno pa da vam dam pohvalnicu i čokoladicu, kao što je Milivoj rekao, da nagradimo da nagradimo vas koji ste najbolji. Ok, to je to za danas. Hvala svima na sudjelovanju. Ako ne prije negdje uživo, onda se vidimo opet u ovom istom sastavu 1. prosinca, makar mi imamo i prije 1. prosinca redovite nekakve aktivnosti na projektu Što nam ne treba u povijesti. Hvala svima, doviđenja, čitamo se. Doviđenja. Pozdrav. Doviđenja. Pozdrav svima. Doviđenja. Zvono je zvonilo. Doviđenja. Vidimo se. Pozdrav svima. Doviđenja. Lijep pozdrav svima.